danas smo obišli tri subjekta koje egzistiraju na području našeg kantona. Obišli smo poduzeće Baš s područja općine Velika Kladuša, koje sa svojom proizvodnjom, sa recimo blizu 2000 tona otkupljenih proizvoda ove godine, zasigurno daje jednu jako pozitivnu sliku. Obišli smo poduzeće Vrganj promet iz općine Bužim, gdje smo također uvidjeli da postoji jedan konstantan rast u poljoprivrednoj proizvodnji, prvenstveno na tom području proizvodnje maline. Na posljedku smo se našli i na području općine Cazin, gdje smo došli u posjetu zadruzi Agrodar. Šta da vam kažem, sve ono što smo danas vidjeli, to je ona pozitivna slika za koju od početka govorimo da je kanton može postati, da je mora postati, i svi pokazatelji koje smo danas prikupili na terenu govore samo o tome da poljoprivredna proizvodnja više ne uzima maha na našem kantonu, da je to već preraslo granice takvog razvoja poljoprivrede, ovo već postaje polako industrija. Imate danas recimo podatak da preduzeće Vrganj promet iz Bužima ima blizu 500 kooperanata, da Bašo iz Velike Kladuše ima preko 700 kooperanata, da Agrodar ima blizu 1500 kooperanata, tu je jako veliki broj stalno zaposlenih, jako veliki broj sezonskih radnika, i to je zasigurno ono što ovaj kanton mora i može održati kao takav. Ono što će biti nastojanja vlade Unsko-sanskog kantona putem Ministarstva poljoprivrede, svakako i putem Ministarstva privrede u narednom periodu, će biti stavljanje akcenta na takve poslovne subjekte o kojima sad pričamo, i zasigurno da im treba u budućnosti dati jako veliku podršku. Ja se nadam da ćemo takvim pristupom doći do jako velikog broja takvih preduzeća koje će direktno kanton podići na jako visoko. Firma Bašo u ovoj 2015. godini je išla u proizvodnju kornišona, kao i prethodnih godina. Od 2009. godine smo u toj proizvodnji. Ova proizvodnja je do sad rekordna. Uspjeli smo sa 734 kooperanta ostvariti proizvodnju 1960 tona do sad. Imamo još nastavka berbe još jedno desetak dana. Smatramo da ćemo biti blizu cifri od 2000 tona krastavca sa područja opštine Velika Kladuša i dijela susjednih opština Unsko-sanskog kantona. To je u proizvodnji i obim proizvodnje u firmi Bašo najveća, najobimnija proizvodnja i najzahtjevnija proizvodnja. Pored toga se bavimo i proizvodnjom jagode kopranskom. Tu smo došli do cifre od 200 tona. 99,9% sve ide na vanjsko tržište Evropske unije i nešto na tržište Turske. Pored toga se bavimo i otkupom šumskih plodova. Kesten je značajna stavka u tom dijelu. Cirka oko 300 tona svake godine uspijemo, između 250 i 300 tona otkupiti toga. Što se tiče ove proizvodnje krastavca kornišona, gledat ćemo i nastojat ćemo svakako da ovu proizvodnju širimo na kanton, odnosno i na susjedne kantone u Federaciji Bosne i Hercegovine, gdje imamo određena saznanja da se može ova proizvodnja proširiti i učiniti većom, obzirom da naš kupac traži, inzistira na još količinama, znači nedostaje zapadnoevropskom tržištu ove vrste proizvodnje, odnosno ovog proizvoda. Ovih dana intenzivno se znači vršimo otkup maline, koju pronađujemo ovdje jednim dijelom svježe, drugim dijelom zamrzajemo u prostor koji ste vidjeli dole ispod. Do sad smo već u ovoj sezoni otkupili negdje oko 700 tona, planam je još kupiti negdje oko 300 do 400 tona. Tona još dodatno robi, odnosno svi okup zatvori se negdje na 1100 tona ove godine. Vidjeli ste naše proizvodne kapacitete, odnosno hladnjače, to je sad negdje kapaciteta na momentu, znači držati robe negdje oko 1400 do 1500 tona kapaciteta. Ono što bih htio se ovdje u momentu zahvaliti, znači ministru i premijeru vlade i svim ljudima koji su u proteklih dana apelirali, odnosno dali svoj glas u smislu da riješimo električnu energiju koja nam je zadavila prošli mjesec jako puno problema. Sada evo, ovom prilikom se želim svima zahvaliti, reći da je to popunjeno, da sad intenzivno radimo, znači vraćamo se u točno, već pripremamo za petak prvu košuljku robe koja je trebala ići prije 20 dana, nego trebala ići za Tursku, a onda u ponedjeljak, odnosno utorak, ide jedno vozilo za Švicarsko, kako je bilo planirano prijeti do Nelija, sad već idemo prema dalje. Ono što bih još htio sugerisati ovdje, znači pored zahvalnosti, reći da Ministarstvo poljoprivrede, odnosno vlada, trebaju i dalje podržavati ovakve projekte, odnosno kako kroz deklarativno, tako i kroz ova sredstva poticajna koja
nude i koja daje. Odnosno, ono što bih ja htio sugerisati sa ovog mjesta, treba usmjeriti ta sredstva u pravcu razvoja privrede Unsko-sanskog kantona, odnosno oni proizvođača i prerađivača koji su ovdje na kanton, koji ovdje proizvode, ovdje prodaju i odavde voze robu prema vanje, a ne nikako u pravcu onih ljudi koji ovdje, ja ću slobodno reći, mešetare, organiziraju otkup na divlji način ili kako tu robu voze prema nekim drugim kantonima, Republici Srpskoj ili okolo negdje, i tu na taj način jednim dijelom sredstva iz kantona, odnosno poreskih obveznika, daju u pravcu razvoja privrede tih tamo kantona, odnosno u ovom dijelu Republike Srpske, bilo neko drugo, što smatram da nije ispravno i nije tačno. Već ta sredstva treba usmjeriti na razvoj privrede ovog kantona, stvoriti ovakve ili slične, odnosno bolje kapacitete nego što su ovdje, i ovu granu poljoprivrede, odnosno privrede, stvoriti, proglasiti na neki način strateškom i kretati se u tom pravcu. Znači, regulisati zakonsku regulativu, pripremiti kapacitete i voditi ovu granu u smislu boljeg, perspektivnijeg i jačeg, što držim da ovog momenta, evo, mogu potvrditi sigurno da se to može uraditi. Mi već unazad 5-6-7 godina radimo intenzivno na to i svake godine bilježimo bolje i bolje veće rezultate. Zadruga Agrodar radi u programu krastavca kornišona, maline za svježe i zamrznuto stanje, otkupom šumskih plodova, znači prvenstveno kestena, i proizvodnjom žitarica. Pa evo, da krenemo nekim redom u proizvodnji krastavca kornišona, ove godine zaista se možemo pohvaliti sa proizvodnjom. Očekivana proizvodnja oko 2000 tona bit će, ako Bog da, ispoštovana. To je zaista ogromna proizvodnja i svakako znači da smo i mi zadovoljni, a i kooperanti kojih imamo u program krastavca kornišona oko 700, da će biti zadovoljni ove godine, jer bila je godina dobra, što je jako, jako pozitivna stvar. Jeste i to da se na vrijeme isplaćuje kooperantima kao i svake godine. I jednostavno, ljudi su zadovoljni s ovim vidom zadrugarstva, s ovim vidom proizvodnje, i moje mišljenje direktno jeste da će narednih godina svakako ova vrsta proizvodnje se rasti. Jer uzet ćemo obzir unazad 3 godine da naša proizvodnja raste iz godine u godine. 2013. godine imali smo proizvodnju 700 tona, 2014. Proizvodnja je bila 1100 tona, dok ove godine od 2000 tona. Pa ovome možete vidjeti da je sve veći interes ljudi za ovu proizvodnju, što je nama izuzetno drago, jer obezbijeđen je plasman tržište. Mi otprilike 2000 tona možemo proizvesti ove godine, za narednu ćemo vidjeti, ali za naše kupce koji su iz Njemačke dolaze, to su jako male, tako da kažem, količine, jer on traži 25.000 godišnje. I zaista vidimo perspektivu ome vidu proizvodnje krastavca kornišona i nadamo se da će se što veći broj ljudi uključiti. Moram misleći također da je sve ljudima isplaćivano, redovno, kontinuirano, i da će biti isplaćeno na vrijeme, što je jako bitno u tom programu, tako da ljudi mogu na vrijeme jednostavno da osjete taj svoj rad. Svakako bih ovom prilikom aplicirao na državne institucije, na ministarstva, da i oni tako djeluju, da na vrijeme isplate kooperantima, da i oni mogu uživati u plodovima svog rada kad bude zima, kad ne budu imali šta raditi u poljoprivredi, tako da kažem. U drugom programu, programu maline, moram reći da smo također postigli značajne rezultate. Kapaciteti su nam ove godine oko 300 tona. Imam osjećaj da ćemo uspjeti to završiti do 300 tona. Također, tržište nam je Njemačka i zemlje Evropske unije u programu, znači, maline, u svježem i u zamrznutom stanju, ali većinom, znači, u zamrznutom stanju, i očekujemo svake godine da će također i taj program, da će taj program rasti. Kod otkupa šumskih plodova kestena, on je pred nama, to će se desiti krajem augusta, odnosno krajem septembra, tako da kažem, i početkom 10. mjeseca, gdje vidimo također neki jako dobar posao, da možemo odraditi oko 6 tona, da pomognemo našim ljudima koji rade, koji se kupljuju, znači, taj kesten. U programu žitarica, koji imamo na vlastitim površinama, proizveli smo ove godine oko 500 tona prvoklasne pšenice, koja će najvjerovatnije na tržište Turske, a ona se sad trenutno nalazi u silosima i sušarama. Od ove godine je također krenuo i program fafarone, jedna specijalna fafarona koja se proizvodi za njemačko tržište. Radili smo ove godine analize i moram se pohvaliti, kao i ovo sve drugo što smo rekli, da naša regija, naš kanton, znači, daje najkvalitetnije proizvode na svijetu, s tim moramo biti svi zajedno ponosni i ići naprijed, ulagati, znači, ovaj program, jer zaista vidimo tu svoju razvojnu šansu. Osim kooperanata, vidjeli smo da imate i radnika koji ste zaposlili, koliko zapošljavate radnika, i ja bih, je zaista važno. Jeste, pored toga što zapošljavam indirektno radnike, jer imamo nekdo 1500 kooperanata, ova tri programa koje sam spomenuo, a svaki taj dunum ili površina od 0,1 hektar zemljišta zapošljava 4 radnika.
Pored toga imamo i direktno zaposlenih 20 sezonskih radnika, imamo 8 inženjera, znači što je rijedak slučaj u čitavoj Bosni i Hercegovini, jer zaista želimo sa strukom da postignemo uspjeh, želimo znači sa tim da pokažemo narodu da možemo, jel ti nam se rezultati vraćaju, ako puno ulažemo u mladost, u struku i mislim da će to biti sve kako treba.